Skupljene prostorije s 54 nova kreveta na 4 etaže, kupaonice posebno prilagođene starijim i invalidnim osobama, nova praonica rublja, stalna skrb stručnog osoblja. Sve ovo bit će dostupno u Domu za starije i nemoćne u Đakovu kroz nekoliko mjeseci. Ovdje će se raditi, znači, 24 sata, to je cjelodnevna skrb, intenzivna skrb sa novim i starim zaposlenicima. Nastojat ćemo, evo, korisnicima učiniti što ugodniji boravak ovdje. Sa naše strane napraviti sve ono što je u našoj moći da bi, kažem, evo, ljudi imali dostojnu starost. Dogradnja doma počela je 2007. godine, a financirala ju je Osječko-baranjska županija. Prije službenog otvaranja raspisat će se i natječaj za nekoliko radnih mjesta od kuhara do medicinskih sestara. Ovdje će biti otvoreno 25 novih radnih mjesta, naravno nakon što se ovaj objekt u cijelosti opremi. Županija je osigurala za građevinski dio ovog objekta dokumentaciju i sve one pripremne radnje do ovog trenutka 12 milijuna kuna. Još smo osigurali 4 milijuna kuna za opremu. Ovih dana kreće i natječaj za opremanje novog objekta koji će početi s radom u studenom. Ukupni kapacitet doma neće se mijenjati te će i dalje ostati 200 štićenika, a mijenja se jedino standard skrbi. Hoće li kapacitet i u buduće ostati isti ovisi o izmjenama i dopunama zakona o socijalnoj skrbi koje su u izradi. S obzirom na dužinu čekanja za mjesto u domu, u županiji se nadaju kako se standardi neće povećavati jer bi to dovelo do smanjenja kapaciteta.